Vi gledate Krokija? Pretplata na kanal je besplatna kao komentari i lajkovi. Našem sljedećem izvođaču može se reći da mikrofon ne treba kako snažan glas ima. Naš sljedeći izvođač 4 godine uzastopno pobjeđivao na festivalu. Realizirao je i odabrane pjesme, on je za trajanje, jer kako veli, dok glas služi, dok može, želi da realizira kvalitetne pjesme. On sve to može, jer njegova karijera nije nastala preko noći, a i pjesme koje pjeva su bez roka trajanja. Večeras je sa nama Velikan sa Peštera, Hamid Ragitović Peštera. Dobar večer svima, dragi prijatelji.